Sveti Celestin V. Papa Celestin V na svom je krštenju dobio krsno ime Petar da Morone. Rođen je oko 1215. godine u talijanskoj pokrajini Molise, u skromnoj seljačkoj i pobožnoj obitelji. Već u ranom djetinjstvu zavolio je molitvu, razmatranje i samoću. Nakon što je u 20. godini postao redovnik, stupio je u samostan Santa Maria di Faifoli, a zatim odlučio živjeti kao pustinjak. Iako je u Rimu 1238. godine zaređen za svećenika, nastavio je živjeti kao pustinjak, a privukao je i velik broj učenika. Papa Urban IV. Potvrdio je bulom njegovu redovničku ustanovu Celestince i uklopio ih u benediktinski red. Nakon smrti posljednjeg pape, kardinali više od 2 godine nisu mogli odlučiti koga će izabrati za novog poglavara katoličke crkve. U to se vrijeme nisu održavale konklave na kojima bi kardinali glasovali sve dok ne izaberu novog papu. Petar je upozorio kardinale da će ih stići Božja kazna ako ne izaberu novog poglavara katoličke crkve, a oni su odlučili izabrati upravo njega. Nerado je prihvatio tu odluku jer je želio živjeti asketskim životom, no nagovorili su ga dvojica kraljeva i nadbiskup Liona. Svečano je okrunjen 1294. godine, kad uzima ime Celestin V. Kao papa nije se razumio u politiku i složene poslove rimske kurije. Bio je svet čovjek, ali je ubrzo shvatio da služba papinstva nije za njega. Ne znajući, dao se uplesti u igre moći rimske kurije, te je u dobroj vjeri umnožio povlastice profiterima i sumnjivim trgovcima. Nakon 5 mjeseci papinstva kao prvi papa u povijesti, odrekao se službe i vratio se pustinjačkom životu, sve u prisutnosti kardinala. Prosjački su redovi tad burno reagirali, stoga ga je novi papa Bonifacije VIII zatočio u dvorcu Fumone u Laciju, gdje je i preminuo na današnji dan 19. svibnja 1296. godine. Svetim ga je proglasio papa Klemen V 1313. godine.